Jedna od najvažnijih uzdanica razvoja Bjelovara iskorištenje je geotermalnih izvora u Cigleni nedaleko od Bjelovara. Kada će taj dugo pripreman projekt gradnje prve geotermalne elektrane zaživjeti, zanima sve više Bjelovarčana, željnih novih investicija, a time i radnih mjesta. Nakon višegodišnjih priprema, Ministarstvo gospodarstva, koje je preuzelo realizaciju projekta, potkraj prošle godine dalo je zeleno svjetlo za eksploataciju geotermalnog polja u Velikoj Cigleni nedaleko Bjelovara. Podsjetimo, riječ je o jednom od važnijih energetskih projekata, budući da je riječ o gradnji prve geotermalne elektrane u Hrvatskoj. Za realizaciju tog projekta bile su zainteresirane brojne svjetski poznate tvrtke koje se bave proizvodnjom geotermalne energije. Mene osobno, kao građanina, doista zanima što se događa sa tim projektom, koji je dosta dugo nismo ništa čuli vezano za njega, a mislim da je važan za neku budućnost i gospodarsku budućnost grada Bjelovara. GEOEN iz Zagreba je ishodio, koliko meni poznato, sve potrebne dozvole. Sada su u stvari potvrdi, to je jedan postupak koji se vodi pri Ministarstvu gospodarstva, gdje dobivaju potvrdu za eksploataciju. Znači, kod nas je izvješeno u uredu narednih još 20-ak dana, znači to je eksploatacijsko polje, rudne rezerve su utvrđene, elektrana je isprojektirana, a u projekt je ušao islandski Manvit, koji je jedna od vodećih svjetskih firmi u proizvodnji geotermalne energije, pa tako da ima, prema svemu tome sudeći, dosta dobro izgleda da se taj projekat počne i realizirati. Prema najavama, probna eksploatacija polja započet će ove godine, nakon čega se može očekivati i gradnja geotermalne elektrane Teplane, kojom bi se vruća voda, čija je temperatura viša od 172 stupnja Celzijusa, a protok 83 litre u sekundi, koristila kaskadno. U drugoj fazi moguće je izgraditi komplekse za hidroponski uzgoj povrća, plastenike za uzgoj cvijeća te uzgajalište riba. Treća faza predviđa izgradnju toplovoda od Velike Ciglene do Bjelovara, te opskrbu grada toplinskom energijom. Prema studiji, ukupna vrijednost projekta kreće se oko 356 milijuna kuna, od čega na izgradnju geotermalne elektrane otpada 148 milijuna kuna.